Pognuti jedni uz druge traže zaklon. Trening dobrovoljaca s gruzijskom legijom prije očekivane borbe na prvoj liniji. Jedinica je osnovana 2014. nakon ruske aneksije Krima, ali je znatno brojnija otkad je Rusija napala Ukrajinu prošle godine. Mnoge od ovih muškaraca motivisala je prošlost, lična osveta zbog ruskog napada na Gruziju 2008. Osjećam se kao da sam kod kuće. Ovo nije samo borba Ukrajinaca, i naša je. Moj uljak je ubijen tokom ruske agresije na Gruziju 2008. Pridružio sam se Ligi kako bih ga osvetio. Ovi ljudi treniraju kako pretresti zgradu. Njihova obavještajna jedinica dojavila im je da su u njoj možda ruski vojnici, ali i civili, zbog čega moraju biti posebno oprezni. Obuka poput ove ključna je u pripremi za kontraofanzivu Ukrajine. U gruzijskoj legiji je gotovo 2000 muškaraca. Borili su se na različitim terenima duž linija fronta od više od 1000 kilometara. Većina ih je s ratnim iskustvom, kako ovim iz Ukrajine, tako i onim iz Iraka i Afganistana. Većinom su Gruzijci, ali s njima su i volonteri iz 33 zemlje. Kenichi ima 3-godišnjeg sina u Tokiju. Nakon razvoda dao je otkaz na poslu i došao se boriti u Ukrajini. Djeca poput moje ovdje su umirala. Gledao sam rat na televiziji, mučilo me to neprestano. Mislio sam da je neopravdano. Haru je bio član organizovane kriminalne japanske grupe Yakuza. Odslužio je 10-godišnju zatvorsku kaznu prije nego što je postao drvosječa. U Osaki ima 2 djece. U Japanu sam počinio zločine. Želim se iskupiti zbog toga, iscijeliti se. Zato sam ovdje. Jedan volonter iz Bolivije koji nije želio govoriti pred kamerama, kazao nam je da je na prvim linijama izgubio mnogo stranih prijatelja. 3000 dolara mjesečno dobrovoljci zarađuju na borbenim linijama, koliko i ukrajinski vojnici. Prijeđaju ti instruktora. Obučavali su nas Amerikanci i Francuzi. Bilo je korisno. Ne mogu reći kada će početi kontraofanziva, ali brzo ćemo krenuti i pomoći našoj ukrajinskoj braći. Za sada ovi ljudi se pripremaju za rat.